Agent Kugla se stidi. Stid. Šta ono biješće stid? Kada se cura zarumeni na kompliment ili kada se lopov postidi svog dijela. Otkako nema stida, nema ni morala države društva. Dobar vam dan. Katastrofalna kakofonija koja izlazi iz usta lokalnih i svjetskih zvaničnika po pitanju Bosne i Hercegovine je toliko zaprljala medijski i politički prostor da me već odavno stid. Stid je osjećaj koji nastaje u situacijama kad nam se čini da smo nekim svojim postupkom učinili nešto zbog čega nama bitne osobe imaju negativno mišljenje o nama. Možemo za njega reći kako se radi o vrsti straha, jer u svom korijenu krije strah od odbačenosti, napuštenosti i neprihvaćenosti, što pogoduje daljem razvitku osjećaja da sa nama nešto nije u redu, da ne zaslužujemo ljubav i poštovanje, takvi kakvi jesmo, već drugima moramo udovoljavati kako bismo dobili mrvice ljubavi i priznanja. A sve to utječe na naše samopouzdanje, pa mislimo da ne valjamo, ne vrijedimo, nismo dovoljno ili uopšte dobri, pametni, snažni, lijepi, uspješni, jednom riječju bitni. Ako zaista mislimo da ne valjamo i ne vrijedimo, onda neka nas je zauvijek stid.